Slatina je grad na samom rubu Panonske nizine, tamo gdje izrasta gorje Papuk, rođeno neprekidnom milijune godina starom geološkom aktivnošću u dubokim slojevima zemlje. Mjesto na jednoj strani dodiruje blage padine Papuka, a na drugoj se utapa u Podravsku ravnicu. Slatina je smještena u Virovitičko-podravskoj županiji na raskrižju putova koji od Zagreba idu prema Osijeku te Našicama i Donjem Miholjcu. Prvi put se spominje 1297. godine. Godine 1403. spominje se kao Varoš grad u kojem je održan sabor hrvatskih i ugarskih velikaša. 1808. godine Slatina dobiva status trgovišta. Status grada dobiva 1993. Danas grad Slatina ima oko 15.000 stanovnika. Djelovanje Matice Hrvatske na slatinskom području započinje krajem 19. stoljeća preko povjerenika koji su posredovali da njezine knjige stignu do brojnih čitatelja. Ogranak Matice Hrvatske osnovan je u Podravskoj Slatini 27. lipnja 1971. na nogometnom igralištu uz sudjelovanje oko 5.000 ljudi. Među brojnim uzvanicima na skupu su govorili Grga Gamulin, Stjepan Sučić, Zvonimir Komarica, Miroslava Brandt i drugi. Tada je u ogranak učlanjeno nekoliko tisuća članova. Kratko je vrijeme djelovao do sloma Hrvatskog proljeća. Rad ogranka obnovljen je krajem 1990. godine. Obnoviteljska skupština održana je 3. ožujka 1991. Danas ima 40 redovitih članova. Ogranak Matice Hrvatske u Slatini potiče književno, znanstveno i umjetničko stvaralaštvo s težištem na promicanju kulturnog identiteta Slatine kao mjesta sa srednjeeuropskom građanskom tradicijom multikulturalnosti. S tim ciljem pokrenuta je mala slatinska biblioteka. Matica Hrvatska u Slatini je nakon nekoliko godina različitih programa koje je organizirala odlučila pokrenuti aktivnost koja do tada nije uopće u Slatini postojala, a to je nakladnička aktivnost. Jedan od razloga za to bilo nam je da kroz te knjige promoviramo slatinsku građansku tradiciju i posebno da objavljujemo slatinske zavičajne pisce. Tako smo krenuli 1995. godine sa bibliotekom koju smo nazvali Mala slatinska biblioteka. U toj biblioteci upravo je i prva knjiga po formatu bila mala, ali je ona za nas značajna zbog toga jer je s njom pokrenuta nakladnička djelatnost u gradu koji do tada nije imao čak niti svoje novine. U knjizi Marije Vrkljan Kuda su nestali Vavrovi na jedan romansiran način autorica je govorila upravo o nestanku slatinskih obitelji, odnosno obitelji Vavrovi. Ta je knjiga objavljena kasnije 1996. godine u svom drugom i nešto izmijenjenom izdanju. Današnje djelovanje Matice Hrvatske u Slatini u skladu je s osnovnom zadaćom Matice Hrvatske od njezina osnutka u vrijeme velikih gibanja u Europi, afirmacije kulture malih naroda, njihova jezika i književnosti, kao i nacionalnog identiteta. U ovom uzburkanom vremenu velikog utjecaja europskih i svjetskih gibanja, koje preko nevladinih udruga potiču rad na očuvanju nacionalnog i kulturnog identiteta malih naroda i regionalnih posebnosti, svojim radom Matica Hrvatska ispunjava upravo tu zadaću. U suvremenom svijetu nije cilj potiranje i nestajanje posebnosti i kulturnih vrednota malih naroda kakav je hrvatski narod i njegova bogata tisućljetna kultura koju baštine i nose sa sobom Hrvati ne samo u domovini nego i diljem svijeta. To duhovno jedinstvo hrvatskoga naroda prepoznatljivo je u radu i djelovanju Matice Hrvatske danas na gotovo isti način kao i u godinama njezina osnivanja. Djelovanje Matice Hrvatske u Slatini i danas je u skladu s djelovanjem Matice Hrvatske od samih njezinih početaka, kada je potaknula osnivanje najznačajnijih hrvatskih kulturnih i znanstvenih institucija.
Takvo je djelovanje u Slatini potaklo osnivanje Međunarodnog glazbenog festivala Dani Milka Kelemena, izdavanje prvog plana grada Slatine, gostovanje u Slatini opere Hrvatskog narodnog kazališta iz Osijeka, Zagrebačke filharmonije, brojnih kazališta, održavanje niza koncerata ozbiljne glazbe, likovnih izložbi, tribina i predavanja, velikog broja predstavljanja knjiga poznatih i priznatih autora, brojnih susreta učenika s našim najvećim književnicima, obilježavanje obljetnica i niz drugih aktivnosti. Matica Hrvatska u Slatini potiče i glazbeno stvaralaštvo mladih organiziranjem godišnjih koncerata mladih slatinskih glazbenika na kojima sudjeluju najbolji učenici Slatinske osnovne glazbene škole i Slatinčani učenici srednjih glazbenih škola i muzičkih i pedagoških akademija. Da bi se učenici i studenti okupljali na zajedničko muziciranje, u Slatini je osnovan mali komorni sastav ogranka Matice Hrvatske. Premda je Matica u Slatini ostvarila niz samostalnih projekata, najznačajnija je njezina suradnja i poticanje suradnje u raznim projektima značajnim za Slatinu. Posebno je značajna suradnja sa školama i pučkim otvorenim učilištem, središnjicom Matice Hrvatske u Zagrebu, te ograncima u Virovitici, Orahovici, Našicama i Požegi. Posebno je značajna suradnja s gradom Sigetvarom u Republici Mađarskoj i postavljanje zajedničke dvojezične spomen ploče pjesnicima braći Nikoli i Petru Zrinskom u tvrđavi Zrinskih u Sigetvaru.